Dobar dan još jednom svima. MOST je danas organizirao presicu povodom zdravstvene zaštite, stanja u zdravstvu. Dakle, prije 3 mjeseca obiteljskih liječnika, 2181. Prije 2 mjeseca, 2172. Danas, 2169. Prije 3 mjeseca, 796 starijih tih liječnika od 60 godina. Prije 2 mjeseca, 806 starijih. Sada, 809 starijih od 60 godina. S tim da trebate znati da je najstariji liječnik u obiteljskoj medicini danas ima 81 godinu. I tako, iz mjeseca u mjesec, od 2 do 10 ambulanti obiteljske medicine se gasi. U najboljem slučaju, za godinu dana, mi ćemo raspolagati u Hrvatskoj s 20 manje ordinacija obiteljske medicine, u najtežem slučaju preko 100 ordinacija obiteljske medicine ovim tempom. Ono što je zanimljivo, znači prema ovogodišnjoj analizi Državnog ureda za reviziju, znate koliko je potrebno ordinacija obiteljske medicine? 2452. Mi smo već u minusu, 283. E sad, također trebate znati da svaka ordinacija, svaki obiteljski liječnik pokriva 1800 pacijenata. I kad pomnožite 283 koje danas nedostaju ordinacije i sa 1800 pacijenata koje bi trebale pokrivati, to znači da je preko 500 tisuća danas pacijenata, građana, bez svog obiteljskog liječnika. Ono što je frapantno u svemu ovome, da HZZO ima stotine milijuna eura godišnje dobiti, da od svakog građanina Republike Hrvatske uzima isti postotak, 16,5%. Kako to? Ako od svakoga uzima da nije u mogućnosti pružiti elementarnu zdravstvenu zaštitu. Elementarnu. Ono što možete i što gdje nam slijedi dodatna katastrofa. Mi danas u sustavu primarne zdravstvene zaštite, u ordinacijama obiteljske medicine imamo 200 umirovljenika. Rekao sam vam, preko 800 tih liječnika iznad 60 godina. I ako svi ostanu zdravi do svoje mirovine, mi ćemo unutar 5 godina ostati bez pola ordinacija obiteljske medicine u Hrvatskoj. Pola. Danas 500 tisuća građana Republike Hrvatske nema pristup. Nema svog obiteljskog liječnika. Ono gdje ovo sve vodi, ako se građani ne probude, ako se zdravstveni sustav ne resetira i ne promijeni, to vam vodi u pogoršanje ishoda liječenja, u kasnije otkrivanje težih bolesti, u veću smrtnost. Ja mislim da stvarno ovi podaci koje sam vam iznio stvarno jesu za prepasti se. Vama je primarna zdravstvena zaštita okosnica i početak svega. Samo zapamtite. 200 umirovljenika u ovom trenutku. Preko 800 liječnika starijih od 60 godina. A u ovom trenutku nedostaju već 283 ambulante. I već 500 tisuća ljudi koji nemaju svog obiteljskog liječnika. A što je i sad jedan ekstra podatak. Od onih koji postoje, njih 150 postoji na papiru, ne djeluju u stvarnosti. A više ovome će reći kolega Bekavac.